budeš tu. S tobom bi se mogao, s tobom bi se htio dogoditi Božić. S tobom bi se htio dogoditi mnogima. Ove Božićne noći na osobit način sam hvalila djetetu, što se htjelo susresti s nama, što je poželjeno biti položeno na naše ruke. One blažene noći, Božanstvo je dijete zagrlilo ovaj svijet, tebe i mene. Božanstvo je dijete zagrlilo ovaj svijet. I danas to isto dijete dolazi, da od zagrlja primine svu našu bolu. Prinesi danas i ti svoj zagrlja djetetu. Prinesi svoj zagrlja na otak, prijateljstva i ljubavi bližnjima. I udomit ćeš dijete. Udomi božansko dijete u sve što jesi. Povedi ovaj svijet u njegov dom, u djetetov zagrljaj.